sve vas lijepo pozdravljam. Danas smo se okupili kako bih vam prezentirao novi model upravljanja gradom Zagrebom koji se temelji na odgovornom upravljanju gradskim financijama. Već dugi niz godina u gradskom proračunu ne postoji nešto što se zove višak, nego se radi lošeg upravljanja gradskim financijama došlo u situacije gdje je akumulirani manjak na kraju 2019. godine iznosio preko 1.300.000.000 kuna. Imali smo više od 750 milijuna kuna dospjelih, a neplaćenih obveza. Prvenstveno treba staviti rashodovnu stranu proračuna. Naime, materijalni rashodi su iznosili primjerice u 2019. godini više od 3,3 milijarde kuna. Prema tome mora se preispitati svaka stavka materijalnih rashoda, znači rashodi za energiju, za usluge, investicijsko održavanje, službena putovanja i sl. Također, rashodi za nabavu nefinancijske imovine su bili veći od 1.200.000.000 kuna. Mora se voditi računa o tome kakva se zemljišta kupuju, u koje se nekretnine ulaže i treba ulagati i ulagat ćemo samo u onu imovinu koja će kreirati dodanu vrijednost za sve naše sugrađane. Što se tiče financijskih rashoda, već 4 godine upozoravam da se kamatne stope na dio kredita koje su 6,5 i 6,8% moraju refinancirati i to je nešto što će se napraviti čim preuzmem gradsku upravu. Čovjek je spavao, da nije spavao vidio bi da sam kritizirao. Znate i sami da sam u 9. mjesecu prošle godine rekao da ako ne dođe do radikalnog zaokreta u upravljanju gradskim financijama, da ćemo doživjeti crnu sudbinu američkog Detroita koji je bankrotirao. Prema tome, on može pričati o bajkama jedino iz svog dvorca kojeg je sagradio novcima od adventskih kućica i od najskupljeg parkinga u gradu Zagrebu. Prema tome, malo više sadržaja bi volio čuti, a malo manje pričanja bajki.